otcu, k otcu. Príprava za dobrú smrť. Mária Valtorta. 7. poglavie. Chalina ľúbavý za súsred s otcem. Govorí Isus. Smrti se boje oni, koji ne poznajú ľúbavi i koji nemajú mirne savjesti. A takvih je väčšina. Takvi se, kad se radi bolesti ili dobi, ili radi bilo koje druge činjenice osjete ugroženim od smrti, prestraše, rastuže, bune. Pokušavaju također sa svim snagama i sredstvima da je izbjegnu. Beskorisno, jer kad je čas određen, ne koristi nijedna predostrožnost da se smrt izbjegne. Čas smrti je uvijek pravedan, jer je od Boga određen. Ja sam jedini gospodar života i smrti. I ako nisu moja stanovita sredstva smrti, koja čovjek pod sotonskim podsticanjem upotrebljava, ali uvijek su moje smrtne presude koje izričem da bih izbavio dušu od odviše velike zemaljske muke ili da bih spriječio veće grijehe dotične duše. Sada razmotri, iz kojih razloga ja mogu darovati život, jedan dugi život? Iz dva razloga. Prvi, jer je to stvorenje koje uživa taj dar, rasvjetljeni duh, koji ima poslanje da bude svjetionikom drugim dušama, koje su još obavijene maglama materijalnosti. Mnogi su od mojih svetaca dosegli duboku staračku dob upravo radi toga, a samo ja znam koliko su međutim žudili da dođu k meni. Drugi, dajem dugi život da pružim sredstvo, sva sredstva, jednom neoblikovanom stvorenju da se oblikuje. Pouke, prijateljstvo, sveti susreti, boli, radosti, štivo, kazne, ratova i bolesti. Sve to ja dajem iz nastojanja da jedna duša poraste u mojoj dobi, koja nije kao vaša dob. Ja naime hoću reći da rasti u mojoj dobi znači rasti u mojoj mudrosti. I netko može biti odrastao u mojoj dobi ako je dijete u vašoj. Ili i obratno, može biti još dijete u mojoj dobi, makar imao i 100 godina u vašoj. Ja ne gledam na dob vašeg tijela koje umire. Gledam vaš duh i htio bih da postanete dusi koji znaju hodati, govoriti, raditi poput sigurnih, ali ne da trambunjate, te turate i da budete nesigurni na nogama kao nejačad. Time možete protumačiti zašto ja vrlo brzo kažem moj dosta stvorenjima koje nađem odraslima u vjeri, u ljubavi, u životu. Otac se uvijek želi sjediniti sa svojom djecom i s kakvim li ih veseljem nakon što su završili odgoj i školu ili vojnu službu ne stišće k srcu. A zar će drugačije činiti dobri otac kojeg imate na nebesima? Ne, kada vidi da je jedno stvorenje odraslo u duhu, gori od želje da ga uzme k sebi, iako iz sućuti prema narodu toliko puta ostavlja svoje sluge na zemlji, da bi bili gromobran ili busula drugima. Koliko puta se ne može oduprijeti i priuštiti si radost da jednu novu zvijezdu stavi na nebo s dušom jednog sveca. To su dvije privlačnosti i dvije čežnje koje proizlaze iz jednog jedinog čimbenika, iz ljubavi. Duša u stanju u kojem si ti sada privlači k sebi Boga i Bog silazi da nađe svoje naslade kod ljubećeg stvorenja koje živi od njega. Duša čezne da uziđe da bi bila vječno i bez koprene sa svojim Bogom. Bog iz središta svog ognja privlači k sebi dušu tako kako sunce privlači kap rose i žudi da je ima kod sebe, biser zatvoren u njegovom trostrukom ognju koji daje blaženstvo. Uzdignute ruke duše susreću se s ispruženim rukama Božjim, Mariju.
i kad ne dodirnu, brzo se kosnu i to je ekstaza na zemlji. Kad se trajno zagrle, to je blaženstvo bez kraja na nebu, na mome nebu koje je stvoreno za vas, moji miljenici. A što će mi dati preobilnu radost kad bude ispunjeno sa svim mojim odabranicima. U kojeg li dana neizmjerne radosti naše, nas koji se ljubimo, mi, Bog jedan i trojstven, i vi, djeca Božja. Ali oni koji na svoju nesreću nisu shvatili moje ljubavi, koji mi nisu dali svoje ljubavi, koji nisu shvatili da je jedna jedina korisna znanost, znanost ljubavi, za njih je smrt, strah i trepet. Straše se. Još više se straše ako osjećaju da su učinili malo dobra ili samo zlo. Lažljiva usta čovječija, jer rijetko usta čovječija govore tako lijepu i blagoslovljenu istinu, istinu koju sam vas ja, Sin Boži i Riječ Očeva, naučio uvijek govoriti. Lažljiva usta čovječija, da bi zavarala i utješila sebe i zavarala druge, govore, ja sam činio i činim dobro. Ali savjest koja stoji kao ogledalo s dva lica pod vašim je i pod okom Božim, optužuje čovjeka da nije radio i da ne radi ništa dobro kako izjavljuje. Odatle ih jedan veliki strah uznemiruje, strah od suda onoga kojemu nisu sakrite misli, čini, čuvstva čovjeka. Ali ako me se toliko bojite kao suca, o nesretnici, zašto ne izbjegavate da me imate kao suca? Zašto ne učinite da vam budem otac? Ali ako me se bojite, zašto ne postupate po mojim naređenjima? Ne znate me slušati kad vam govorim glasom oca koji vas vodi, čas za časom, rukom ljubavi. Ali barem me poslušajte kad vam govorim glasom kralja. Bit će to manje nagrađena poslušnost, jer je manje spontana i mila mome srcu. Ali će uvijek biti poslušnost. Pa zašto onda ni to ne činite? Smrt se ne može izbjeći. Blaženi koji onog časa budu došli u haljini ljubavi u susret onome koji dolazi. Mirna kao prijelaz mog poočima sa zemlje koji nije poznavao trzaje straha, jer je bio pravednik koji nije učinio ništa prijekorno za svoga života. Takva će im biti smrt. Radosna kao san moje majke koji joj je zatvorio oči na zemlji nad vizijom ljubavi, jer ljubav je bila čitav njezin život koji nije poznavao grijeha i ponovno joj ih otvorio na nebu kad se probudila na srcu Božjem. Takav će biti svršetak onih koji ljube. Znaš li, radosti moja, kako će biti lijep i za tebe? Ovog jutra, kad sam ja, Euharistija, dolazio, ti si se našla u ekstazi, jer si me vidjela kako ti dajem sebe samoga. Ali to je ništa. Zrnce ekstaze bačeno u tvoje srce. Jedno samo zrnce, da te ne upepelim. Jer ti si to osjetila, vjerovala si da umireš u uzbuđenju. Ali kada dođe čas, izliču rijeku radosti. Jer neće više biti nužno uzdržavati tvoj ljudski život i ići ćemo dalje zajedno. Hrabro, još samo malo boli iz ljubavi prema tvom Isusu, a zatim će tvoj Isus dokinuti za te bol, da ti dadne sebe samoga potpuno, sebe samoga, radost bez mjere. Doista, tog sam jutra imala jedan tako živi utisak, da umalo nisam vikala. Jer ne viče se samo radi užasa ili boli, nego također i od prevelike radosti. Mislila sam da će srce popustiti u radosti i da ću umrijeti tako s česticom još na jeziku.